Što je droga? Ljudsko tijelo je sposobno povećati tjelesnu temperaturu kao odgovor na infekciju ili druge uzroke. Ova groznica se može pojaviti kod nekih ljudi kao odgovor na lijekove, u kojem slučaju se naziva droga groznica. Normalno, kada se lijek povuče, groznica nestaje, ali se može vratiti ako se lijek ponovno uspostavi. Primjeri lijekova koji mogu uzrokovati groznicu lijeka uključuju različite antibiotike, određene lijekove protiv raka i neke anestetike. Čini se da je droga uobičajena u bolesnika s neobjašnjivom temperaturom. Medicinska objašnjenja za groznicu uključuju takva pitanja kao što su infekcija ili autoimuna reakcija, pa se ovi faktori mogu zamijeniti s drogom i obrnuto liječenje općenito uključuje zaustavljanje upotrebe lijeka i njegovu zamjenu drugim lijekovima ali ako to nije moguće mogu se primijeniti drugi lijekovi poput kortikosteroida kako bi se smanjila temperatura pacijenti mogu razviti visoku temperaturu kao reakciju lijeka na nekoliko različitih načina najvjerojatniji uzrok je da tjelesni imunološki odgovor pretjeruje s molekulama lijeka unutar tijela i proizvodi grozničavu reakciju u pogrešnom dojmu da je lijek infektivni organizam neke lijekovi mogu ometati način na koji tijelo održava temperaturu unutar normalnog raspona prevarujući tijelo tako da se zagrijeva drugi mogući mehanizam droge je da uništavanje zaraznih organizama uzrokuje groznicu bakterije na primjer sadrže tvari koje se u staničnoj strukturi nazivaju pirogeni što snažno izaziva grozničav odgovor imunološkog sustava tijelo ne shvaća da pirogeni predstavljaju samo dijelove mrtvih organizama koji ne zahtijevaju groznicu za ubijanje iako strogi proizvodni procesi pomažu u smanjanju prisutnosti komadića mrtvih organizama u medicinskim proizvodima, neki mogu sadržavati pirogene kada se ubrizgavaju, izazivaju taj isti grozničav odgovor. Genetika je još jedan razlog zbog kojeg je groznica za lijekove kod nekih ljudi vjerojatnija od druge, jer individualni odgovor na lijek može varirati liječnici mogu primijeniti tehniku koja se naziva ponovnim izborom kako bi procijenili je li to uistinu lijek koji uzrokuje groznicu to uključuje privremeni prestanak uzimanja lijeka dok se groznica ne povuče a zatim ponovno davanje lijeka ako se vrućica vrati vjerojatno je uzročnik visoke temperature droga groznica međutim ova dijagnostička methoda nosi rizik nuspojava lijeka